Posljedice naziv je novog autorskog projekta kojeg potpisuje Romano Nikolić, a s kojim se ujedno i zatvara trilogija udruge Arterari o ranjivim društvenim skupinama. Ovog puta riječ je o posljedicama koje na žene ostavlja nasilje. I nekako bio sam presretan kada sam u, kada sam uspio nekako dobiti u projekt Sandru Petrš koja je autorica knjige Sandročka zlostavljana, koja je zapravo ovdje skupa s nama dokazala na ovom projektu da su teške stvari zaista moguće s obzirom da se ona i pojavljuje u predstavi. Ja sam bivša zlostavljana djevojčica i žena i kažu da sam prva žena u Hrvatskoj koja je javno prozvala sve svoje zlostavljače. Svakim mojim istupom javnim, ja sam sve jača i jača i želim pokazati svim žrtvama zlostavljanja, da i one to isto tako mogu. U predstavi koja je napravljena u koprodukciji s kazalištem Marine Držića sudjelovale su profesionalne glumice za razliku od prethodna dva projekta u kojima su na sceni bili pripadnici obespravljenih skupina. Kad skačete situacij, u su, situaciju ta, tako teške nekakve neke situacije uopće u kojoj se žena može naći, u ovom slučaju žena ili bilo koja žrtva nasilja, nije jednostavno. Kao glumica nekako i taj zadatak i izazov prihvatila sam objeručke i nekako se bacila i upustila u to, tako da eto... <laughs> Sve što se čuje na pozornici su istinite priče koje je netko proživio, a netko, nažalost, još proživljava. I upravo zbog toga ovakvi projekti moraju postojati.